Život na plaži. Zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me. Jako je vruće danas i moram biti sigurna da će biljke dobiti dosta vode. Zdravo svima! Što to radite ležeći ovako naokolo? Vruće je da bi išta drugo radili. Ako je vama vruće, zamislite tek kako je jadnim biljkama. Kaj! Mrzim ležati i ništa ne raditi. Dosadno je. Da, mora biti nešto što bi mogli raditi po vrućini. O, ja znam nešto što možemo. Ovo je savršen dan za plažu. Plažu? Plaža? Ali Fifi, ovo nije plaža, ovo je cvjetni vrt. Ali ne zadugo. Možemo sami napraviti vlastitu plažu baš tu. O, da, ali kako? Sve što nam treba je... šašave peteljke. Kako se to zove? Ma znate, mekano je kad hodate po tome. Tepih? Ne. Od toga se rade dvorci na plaži. Dvorci! Znaš li ti što je to? Pjesak! O, da! To je to! Pjesak! Fifi, ne zaboravi me. Je zaboravila. Gdje da uzmemo pjesak? Možda Popi ima u svom dućanu. Dođi, Bumbo, idemo provjeriti. Zašto ne uzmete Moa? Halo, Fifi! Je li moj bazen spreman više? O, ne, nije još, šefe. Jedva čekam da već jednom isprobam svoj novi bazen. O, šteta. Čini se da Popi nema nikakav pjesak u dućanu. Nema veze, ipak su Pipi i Bumbo pokušali. Napravili smo više od pokušaja. Mo, pokaži im! Wow! Naša vlastita plaža! Oh, prekrasno je! Čekajte, ovdje još uvijek nešto nedostaje. Plaža ima more. Gotovo je, šefe. Makni mi se sputati, spori pužu! O ne! Pa tu uopće nema vode! Da li to znači da ne možemo plivati? Hoćeš li ušutiti da mogu razmišljati? Bravo, Bocko, ti si genije! Mi možda uopće nemamo vode, ali siguran sam da cvjetno društvo ima i to puno! Dođi ti, spora kočiju! Čekaj mene, Bocko! Obožavam graditi dvorce od pijeska! I ja? A što ti radiš, ljubice? Crtaš školjke na pijesku. Ne možeš imati plažu bez školjaka. Kamo je otišla Fifi? Propušta svu zabavu. Otišla je po more. Ali ne možeš samo donijeti more. Preveliko je. Što je to? To je list. I ima noge.
Znam čije su to noge. To je... Fifi, što ti to radiš? Možda nećemo moći donijeti more ovamo u vrt, ali još uvijek možemo gacati po vodi. Taj list će biti odličan bazenčić. I sve što nam treba je voda. A kud sam stavila crijevo za vodu? Da vidimo odakle Fifi uzima vodu. Bravo, Vocko! Ali to je Fifina slavina. Ne možemo to uzeti, ne. Pa ona neće ni primijetiti da nedostaje mala kapljica vode. Tu nema dovoljno vode za gacanje. Što se dogodilo? Možda je crijevo probušeno. Idemo pogledati. To nije tvoje crijevo, Fifi. Ne, to je Bockovo. Što li opet smjera? Ljubice, pomozi mi da maknemo njegovo i vratimo naše crijevo. Da. To je pravi život. Ne, pa nismo valjda potrošili svu vodu. Šteta. Plaža i nije prava plaža ako ne možemo gacati. I biljke će uskoro uvenuti na vrućini bez vode. La, to je najbolji život za mene. Hajde, Spori. Možeš ti to. 1, 2, 3. Makni se ti, Spori, pužu! Uspio sam. Zbilja sam uspio. O ne, cvijeće ne izgleda baš sretno. Bez vode će početi venuti. Što je to bilo? Nemoguće da je počela padati kiša. To nije kiša. To dolazi iz Bockove kuće. Zahvaljujući Bocku, izgleda da ipak na kraju imamo vodu. Kome treba lokvica za gacanje kad imamo ovdje naš pravi bazen za gacanje? Da, to je najbolji dan na plaži ikad. Nadam se da ste uživali i ne zaboravite piti puno vode kad je vruće. Vidimo se uskoro.